Drage gledateljice i gledatelji serijala Lijepom našom, pozdravljamo vas iz prekrasne sportske dvorane u Pečuhu, Lauberdeže, koja pamti brojne sportske spektakle, a evo i od večeras glazbeno-scenski spektakl Hrvatske radiotelevizije Lijepom našom stigao je u posjetu Hrvaticama i Hrvatima u Mađarskoj. Vjerujem da ste jednako kao i ja ostali bez daha i teksta kad ste vidjeli nastup folklornog ansambla Tanaci iz Pečuha i još jedan pljesak zaslužuju. Osnovani su 1988. godine, zaista najreprezentativniji čuvari tradicijske kulture u Mađarskoj kada je folklor u pitanju. Osvajali su 6 titula izvrsnog ansambla. Prošle godine bili su na najprestižnijem natjecanju u folkloru drugi. Zašto? Prosudite i sami. A vidjeli ste njihov nastup. Kako bilo da bilo, objavili su CD, objavili su video nosač zvuka, ali nikad nisu izdali svoj narod, svoju tradiciju. Uvijek su bili vjerni tradicijskoj kulturi naroda kojem potječu, hrvatskog, ali jednako tako njegovali su i folklor drugih naroda. Eto, hvala im lijepa još jednom, još jedan veliki pljesak i želimo puno uspjeha i dalje.